Centar za posjetitelje Velike Gorice dobio interpretacijski postav Turopolja. Prilikom osmišljavanja i realizacije multimedijalnog postava Turopolja, sve vodila želja da na jednom mjestu prezentiraju sve ono što Turopolje nudi posjetiteljima, a to je bogata materijalna i nematerijalna baština te iznimno prirodno bogatstvo velikog područja tog zavičaja. Centar je zaista nov, ideja nije tako nova, ali za realizaciju ovako kompleksnog projekta nam je trebalo dosta dugo vremena i malo nismo imali sreće, sve skupa smo završili i dogodila se ova epidemiološka situacija, tako da malo ljudi zapravo zna kakav biser u Velikoj Gorici imamo. Centar su predvidjeli u strategiji turizma 2012. godine s Institutom za turizam, a onda su stručnjaci ocijenili da je pozicija između Muzeja Turopolja i crkve namještenja Blažene Djevice Marije idealna za mjesto gdje bi turisti mogli krenuti u obilazak Turopolja. Pa se tako centar sada nalazi na lokaciji Trg kralja Tomislava II u Velikoj Gorici. Velika Gorica je kroz godine tranzitnog položaja u prometu prema Sisku izgubila obilježja svoga centra grada i morali smo korak po korak ići u revitalizaciju te povijesne jezgre Velike Gorice. Tako se Centar za posjetitelje osmišljavao, projektirao, prikupljala su se sredstva i krenulo se u realizaciju. Krajem 2017. smo uselili, nismo imali sve gotovo. Zapravo smo tek krajem 2019. potpuno završili sve i u proljeće 20. smo imali velike planove. Ali nas je malo, sve te planove nam je odgodila korona, ali odradit ćemo. On je polazišna točka u razgledu Turopolja, a kroz njega posjetitelji mogu bolje upoznati taj kraj. Imali smo želju na jednom mjestu predočiti posjetiteljima, najviše našim dragim Zagrepčanima, stanovnicima Zagrebačke županije, bližim regijama, bližim koje mogu do nas doći u jednom danu, u jednom vikendu. Znači, obraćamo se mi strancima, sav sadržaj je dvojezičan, ali mislimo da ovakav postav prije svega naši domaći ljudi, turisti, mogu poželjeti, mogu dobro razumjeti i dolaziti puno puta u Turopolje jer ima i puno sadržaja i puno kvalitetne turističke ponude koja se može upražnjavati. U centru je oživljena turopoljska priča. Cijeli tim radio na njegovom osmišljavanju. Naš plan je da dođu prvo u centar za posjetitelje, da dobro sve vide, jer smo tu prezentirali i povijest. Postoji jedan pult na kojem je prezentirane su zbirke Muzeja Turopolje. Svaka tema ima i svoje računalo i na taj način prikazano što se može vidjeti. Neke artefakte, ali toga je manje, kao što sam rekla, nije nam bio cilj glumiti muzej. Zatim imamo pult gdje je predstavljena plemenita općina Turopoljska, imamo pult sa temom Andautonije, rimskog nalazišta koje se nalazi na našem području, zatim pult o drvenom graditeljstvu. Jedan od zidova centra predstavlja prirodoslovlje Turopolja. Turopolje je veliko područje kroz koje se prostiru i brda i nizine. U sve to, centar posjetiteljima pruža i auditivni doživlje prirode. Čujemo, ja se nadam dok ja pričam da se čuju ove ptičice, to je dio našeg postava, glazba koja je posebno skladana za ovaj prostor, gdje zapravo glazbu sačinjavaju zvukovi ptica, vode, šum lišća koje je iznad nas. Naravno, za sve ovo da bi ovako lijepo izgledalo, potrudila se projektantica Nikolina Jelavić-Mitrović koja je osmislila cijeli postav. Ako ste ljubitelji prirode ili želite ponešto saznati o turopoljskom kraju, ovaj centar savršeno je mjesto za vas. Ulaz je besplatan za sve posjetitelje. A zbog epidemioloških mjera, grupe se trebaju prethodno najaviti putem e-mail adrese tzvg@tzvg.hr ili na broj telefona 01 6221 666.